večer, dobrodošli dragi prijatelji u moje Čavoglave. Čestitam vam dan domovinske zahvalnosti, dan pobjede, dan hrvatskih branitelja. Svima zajedno. Vidim da vas je došlo iz svih hrvatskih krajeva. Hvala vam što ste došli ovdje. Idemo zajedno onako kako mi najbolje znamo, i ponosno i dostojanstveno. Dolazak Hrvata. Nemojte nam šta zamjeriti ako nešto nije u redu. Svima se zahvaljujem šta su došli. Molim vas, dajte jedan veliki pljesak Mati Buliću, mom kumu. Ja se nadam da će on opet doći ovdje večeras. Znam da će do godine, ali večeras još jedan put. Općoj opasnosti također veliki pljesak. I hvala što ste došli. Željku Bebeku koji će nastupiti iza mene, isto veliki pljesak. Hvala Željko. A vama posebno hvala, dragi prijatelji, što ste prepoznali naše mjesto i što slavite dan pobjede. Ali možda je vrijedno kazati, neka se ne slavi samo u Čavoglavama dan pobjeda, nego i svim drugim mjestima, krajevima, gradovima. Nemojmo dopustiti da nas ovi političari, lijevi posebno, svađaju, da kažu da rivalitet postoji između Knina, Čavoglava, Vukovara. Slavimo svugdje dan pobjede. I vi koji želite u Čavoglavi doći također. Evo, to sam htio kazati. Ne varaj me, idemo dalje. Često mislim na vas. Kao što uvijek najavljamo i kažemo na ovu pjesmu, pozdravljamo sve prijatelje. Posebno one iz Domovinskog rata. Posebno one na kojima je napravljena najveća nepravda. A spomenut ćemo jedno ime večeras ovdje. I nadamo se da ćemo ga vidjeti iduće godine na proslavi dana pobjede ovdje u Čavoglavama. General Ante Gotovina. Za njega i sve hrvatske uznike, sve one koji su i u haškim i drugim zatvorima, zapivajmo. Kažite mi, jeste, vi ste umorili, jesu li vas prevarili, Sad s tobom sreće moje.